Dobar dan, lijepi pozdrav svim dragim ljudima diljem Hrvatske i diljem naše regije. Moje ime je Igor Aničić i htio ga predstaviti svoj prvi singl We Gotta Stay Together. To je prvi singl iz serije Pjesme za svijet. 9 pjesama na 6 različitih jezika i prvi i glavni cilj je poslati puno pozitivne energije u svijet i poslati poruku zajedništva i da svi zajedno učinimo život svima nama ljepšim i da budemo svi sretni i da iz cijele ove krize globalne izađemo još jači. Tako, na projektu rade jedni od boljih hrvatskih glazbenika. Olja Dešić je zadužen za produkciju, Branimir Gazdik na bubnjima, Ivan Pešut na gitari i uz još nekoliko vrhunskih suradnika imamo stvarno okupljen vrhunski tim i nadamo se da će ljudi diljem svijeta to prepoznati i da ćemo uspjeti svi zajedno učiniti nešto dobro za ovaj svijet. Evo, puno sreće želim svima vama i puno zdravlja i nadam se da ćete nas pratiti i podržati. Hvala lijepo.